Pozdrav ljude, dobrodošli na epizodu Survivala sa Goldijem. Kao inače, ja sam Goldi, ukoliko to niste znali. I današnja epizoda najavljuje novi projekt na Survivalu. Bili smo kejvali prošlu epizodu i bilo je donekle uspješno. Uspješno, da. Nismo našli dijamonata, ali bilo je donekle uspješno. Što imamo od ruda, evo, to je to što imam od ruda. Inače, Block of Irony, da, koristim lolcat jezik. Gdje je to? Evo ga, lolcat jezik. Predobar jezik. Naprimjer, obsidian, di obsidian, di imam obsidian. Evo obsidian. Hardest thing ever. Prežestoko. Probajte, ako hoćete jezik, možete jezik je zakon. Rabbit Street. Joj. Dakle, novi projekt na Gamecube-u započinje od ove sezone, čujte mene. Na Gamecube-u, nije na Gamecube-u, ovo je survival, ovo nije Gamecube. Ovo je survival svijet, nije nisi server. Ono tamo je dovršeno, ja mislim. Zbilja nisam siguran je dovršeno. Zadnji put sam igrao prije 4 dana? Ne znam. Je, dovršeno je. Dovršeno je sigurno. Znači, to je krov je dovršen, ovdje sam isto ovo stavio. Idemo s ove strane. Sve je unutra uređeno, prozore neću stavljat. Evo, tu sam stavio još one 4 police koje su trebale biti. Jedino unutra trebam premjestiti knjige i to je bilo sve. A gore sam bez veze napravio, gore nema ništa, niti ne planiram nešto staviti. Jedino možda kasnije ako budem imali puno knjiga da stavim storage za knjige. Drugo, mislim da nemam što staviti. Uglavnom projekt koji mi još trebamo napraviti je puteljak. Od svuda pa do tamo, do tornja, do ovih farma. Ima građevina koje treba povezati s puteljkom. Tam sam stavio farmu od sugar cane-ova da raste. Pošto hoću dobiti Mending Villagera, to mi treba. Mending Villagero, ja. Tu imamo golema, tu imamo Villagere. I ne znam, više nemamo ništa. Idemo odspavat, pa ćemo onda ja reći koji je to novi projekt koji mi radimo. Inače, survival će biti ovakav. Znači, epizodu kad počnem, neću puno prekidat. Možda par puta prekinem, to je to. Ali Gamecube će stalno isprekidano radit. Gamecube je drugačiji serijal, pokušavam drugačije to napraviti. I Gamecube je trenutno mrvicu popularniji od ovog survivala, ali postoji sam jedan razlog zašto. Zato što ja ću staviti na normalan jezik, a budem kasnije, pošto ja ne znam što ovo znači. Fuse, Digging 3, valjda, Efficiency 3, Never Break 3, to je bio Unbreaking 3. Smooth Digging, to je Silk Touch, wow. Dobro, koga briga. Znači, novi projekt, da napokon počnem govoriti o tom novom projektu. Dakle, tu imamo villagere, koji bi bio novi projekt? E pa, novi projekt je selo, ne bi vjerovali. Meni treba selo. Mislim, nije da mi treba, ali hoću selo. I to selo će biti ovdje. Od tud pa skroz okolo po ovom tu. Ovo ćemo zvati laguna. Zvaćemo laguna selo, može. Ok, idem ja sad po malo dirta, zapravo po puno dirta. I napravit ću... Kako se to zove? To se zove... Timelapse. Timelapse u kojem ću ja to kopat, postavljat dirt. I vidjet ćemo se na kraju epizode. Pozdrav. Yeah.
Tako je to, malo smo radili na ovom projektu. Selo, tu sam bio, tijekom ovog timelapsa sam zamjenjivao dosta dirta za cobblestone. I eto, mislim da ne bi više zamjenjivao. Možda ovaj tu dio prvi. I ovaj tu dio. Ovo tu ne bi zamijenio. I na ovom tu ćemo graditi kuće i skroz okolo, tako će biti puno kuća. Vjerojatno oko 30-40 komada, ovisno kako mi se bude dalo gradit. Neću biti velike kuće, negdje 5x5. Ma kuće 8x8 maksimalno, 8x8 maksimalno, definitivno. Op. A uvijek zaboravim da imam ovaj efficiency 4, pošto na Gamecube imam običnu iron lopatu. Katastrofa. Dakle, ovaj tu dio ja ne bi mijenio, možda sam ovaj tu početak, ali ovo tu neću mijenjati, ovo tu će ostati ovako. Jedino ću zamijeniti ovo tu za stone, pošto to mi je gadno, i coal ću isto zamijeniti za stone.
Joj, diorite i... Sav taj diorite granit, to će postat stone. Što još imamo? Ovdje tu će isto biti kuće sve. Znači svugdje tu okolo. Tu sve će to biti kuće. Popunjene kućama. Idemo malo razgledati to područje, pošto da budem iskren, nisam baš prošao skroz okolo ovuda. Ne znam što ima, što nema. Tu će isto biti neke kuće. Tu će vjerojatno biti ovuda granica sela, ograda. Radit ćemo i zidine neke ću napraviti. Ovako okolo. To će biti lijepo. Tu... možda koju kuću nabacimo, to je to. Tu će isto biti granica, zidina. Zidine će se protezati ovuda nekako. Tuda. I opasno će skroz okolo ovaj kao neki otok. I tu će ići neke kućice isto. Ovo tu neću mijenjati, ovo nek ostane ovako. Jedino ako ima negdje granit ili nešto, onda ću promijeniti. U stone, naravno. Evo, recimo je tu diorite, to će biti kasnije stone. Ili možda dirt, to visi kako, šta mi se bude dalo. Ovaj tu dio ću popuniti, to što ima vodu. Ovo tu ću promijeniti u dirt, pošto ružno izgleda da budemo ovo katastrofa izgleda. I mogo bi tu dio početak ovog promijeniti u dirt. Ovo tu ću maknut. Ovo tu ću isto promijeniti u dirt, ovo da imam poneki stone, to ću promijeniti u dirt. To nije problem. Što još imamo? Dakle, selo ide skroz okolo, ovuda. Ne znam bi ovaj tu dio isto napravio da bude selo. Možda. Ovo tu ću isto staviti u dirt. Ovaj tu dio lijepo izgleda. Idemo se popet pa ćemo vidjeti kako to izgleda iz zraka. Jel ima feather falling? Nema. Znači moram se paziti da ne padnem daleko. To jest visoko da ne padnem. Mogli bi ovdje možda selo isto napraviti. Ma zapravo ne. Ne treba. Granica će ići tamo od ovog tu. Granica ide negdje od ovog tu farme ove drve. Od farme drveta ove. Od tamo. Od ovdje tu. Ide ovuda. Dakle tu da ide. Tu će se spustit i će skroz okolo. Tamo gdje smo prolazili. I ponovno isto tamo dalekoj planini na kojoj sad nismo bili. Uglavnom bit će to jedan zabavan projekt. Tako da nadam se da će vam se svidjeti taj fini projekt. No, ukoliko vam se svidjela ova epizoda bez tog projekta, ostavite koji like, kom, sub, tj. Ako ste novi sub, i mi se vidimo u novi epizodi. Pozdrav!